Mogu reći da ovo što su radili, nisu, na koncu nisu onda završili što su rekli. Ali tu se radilo prije toga, prije kanalizacije. Prije kanalizacije. Radila se cijela ova obala. Koliko se radio taj? I tu su bili veliki bageri, ogromni oni veliki bageri. I oni su tu ulicu, već i oni su bili uništili. Oni su uništili. Znači više radova bilo koji su utjecali na ovo? Tako je, koji su utjecali. Ovo je sve popločeno skoro do onoga mosta gore. Znači 200, skoro 500 metara, je li tako? I što sam htio reći, vidite sad, pogledajte ovdje kako je. Nema ove bankine. Vidite dole koliko je. Ja sam negdje prije gledao, žena je sa djetetom u autu išla. U autu. Išla je i baš sam gledao, malo brže išla, ovdje su bila auto parkirana, ona je zaobilaza. Evo vidite sad ovdje kad pogledate, gdje čak točko vidu. Pa nema, ja mislim, nema ni pola metra od ove obale. Šta mislite da je? A prije toga, su ovdje jedan dečko, isto je sletio i jedan je poginio. Znaš ono kad je bilo? Da. Tako da ovdje, mislim, ja ne znam zašto se to ne radi.